Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Uređenje fasada, puni profil Branimirove ulice, izgradnja žičare, laka željeznica do nove zračne luke, sve su to projekti koji bi trebali zaživjeti već ove ili najkasnije iduće godine, kako najavljuje Milan Bandić. Osim na kapitalne projekte, prvi čovjek Hrvatske metropole osvrnuo se i na javnu nabavu službenih vozila i to u svojem specifičnom stilu. Hrvatska metropola postaće veliko gradilište, a prvo je na redu uređenje fasada u centru Zagreba. Najave su to zagrebačkog gradonačelnika koji kaže da su sredstva osigurana. Našli smo sredstva, naći ćemo ljude koji će to napraviti i ništa više neće biti kao što je bilo i grad će biti najumiveniji i najuređeniji grad, Europska metropola. Osim uređenja najavljenih 500 pročelja zgrada u Donjem gradu, uskoro bi trebali započeti radovi na izgradnji žičare. Neću spavati dok ne riješimo i ne uredimo, ne umijemo grad i njegove fasade i dok ne napravimo žičaru koju ćemo početi ove godine i završiti iduće godine. To su dva najveća prioriteta grada. Kako je prvi čovjek Hrvatske metropole najavio, u planu su i projekti koji će unaprijediti prometovanje i prometnu infrastrukturu u Zagrebu. Treći prioritet je spajanje šinskog vozila, šinskih vozila zračne luke i Zagreb od Kvaternikovog trga, Heinzlovom, Radničkom, preko Domovinskog mosta za zračnu luku. Puni profil Branimirove za 40 dana, Radničke do konca godine na potezu od Kozari puteva, nadvožnjak do Žitnjaka i Petruševca. I nakon toga idemo na Sarajevsku spojiti za Sisačku cestu preko Ranžirnog kolodvora, a onda projektiranje Jarunskog mosta, denivelacija rotora na Nemetincu. Nakon najave radova, prvi čovjek Hrvatske metropole osvrnuo se na javnu nabavu službenih vozila, i to u svojem specifičnom stilu. Inače, što se tiče mog vozila, kad se već po toga, ja bi najrađe imam problema sa destincom, nešto malo, ja bi najrađe tiče. Ali ne mogu, moram držati se neki uzvusa i pravila igre, ne mogu zagrebačkog načinika svesti na pišak, ali kad bi to bilo moguće, ja bi to napravio. Ako mogu trčati maraton, ja bi trčao i po grad, to bi ja stalno na ulici. Što mene tiče, ja mogu i tačka. Izgradnjom velikog broja manjih centara za gospodarenje otpadom, Hrvatska bi trebala ispuniti regulative koje joj je postavila Europska unija. Cilj je da do 2020. godine građani odvajaju minimalno 50% otpada. Kazao je to ministar Slaven Dobrović u Sisku. Taj je grad što se odvajanja otpada tiče napredovao. Reciklažno dvorište će biti u funkciji ove godine, a spalionica se neće graditi. Ekološka i ekonomska kvaliteta zbrinjavanja otpada razlog je zbog kojeg je Ministarstvo zaštite okoliša i prirode izmijenilo plan gospodarenja otpadom. Objasnio je tako resorni ministar na sastanku u Sisku. Ako budemo samo gradili centre, mi znamo da oni, osim što ne postižu ciljeve ekološke po pitanju odvajanja, oni su iznimno skupi za građane. Stoga građanima treba omogućiti odvajanje otpada i ponovnu upotrebu korisnih sirovina. Veliku ulogu u tome imaju jedinice lokalne i regionalne samouprave koje trebaju pripremiti mjesto za sortirnice i reciklažna dvorišta. Grad Sisak je, što se ove problematike tiče, napredovao. Nikakve spalionice u Sisku nije trebalo biti niti će biti. Reciklažno dvorište, dakle, već u suradnji sa Fondom za zaštitu okoliša i u suradnji sa ministarstvom će biti u funkciji ove godine. Najvažnije je ipak odvajanje biorazgradivog otpada iz kućanstva. Sisak će stoga nastaviti s projektom poklanjanja kompostirnica kućanstvima. Zapravo nam tu ostaje samo da u suradnji sa ministarstvom i stručnjacima odredimo koji tip sortirnice i koji način, dakle, odvajanja tog miješanog otpada odgovara Sisku. Izaberemo tehnologiju i pronađemo izvor financiranja, bilo iz Europske unije, bilo vlastitim sredstvima ili možda putem nekakvog javno-privatnog partnerstva. Ulaskom u Europsku uniju Hrvatska se obvezala da će problem otpada riješiti u zadanim rokovima. Međutim, neki su rokovi već prošli. Rokovi su da do 2020. postignemo 50% odvajanja, dakle, za reciklabilne tvari. Inače, mi imamo rokove koje već ne poštujemo, to je pitanje smanjenja biorazgradivog dijela u otpadu koji odlažemo i općenito u količini otpada koji odlažemo. Neki gradovi i općine miješani komunalni otpad odvoze i do 100 km udaljena odlagališta, no to bi se novim planom gospodarenja otpada trebalo riješiti. Hrvatska za uspostavu ovog sustava iz Europske unije ima na raspolaganju 475 milijuna eura do 2022. godine.
Preko 40 međunarodnih diplomatskih i trgovinskih predstavnika akreditiranih u Hrvatskoj upoznalo se s potencijalima investiranja u Zagrebačku županiju. Interes za ulaganje u Zagrebačku županiju, ali i Hrvatsku, iz godine u godinu sve je veći, a ono što strani investitori traže je stabilno okruženje. Zagrebačka županija, u suradnji s Ministarstvom vanjskih i europskih poslova, domaćin je posjeta izaslanstva Diplomatsko-gospodarskog zbora, koji će se na radnom sastanku upoznati s potencijalima poslovanja i ulaganja u Zagrebačkoj županiji. Moram reći da smo jedna od gospodarski potentnih županija i da smo kroz razvoj poduzetničkih zona osigurali niz mogućnosti novih investicija. Prije svega da je to tako dokazujemo investicijama koje su već do sad realizirane na području naše županije. Jedna od najvećih IKEA, 100 milijuna eura. Ja se nadam da ćemo kroz javnu upravu, koja čini mi se da je izuzetno kvalitetna u smislu izdavanja građevinskih i lokacijskih dozvola u vrlo kratkom roku, privući i dalje veći broj domaćih, ali i stranih investitora. Ono što strani investitori traže od Hrvatske je stabilnost. Da se ne mijenja prečesto zakonodavstvo, da znaju, jer investitori kad dođu u jednu državu, oni ulažu na dugoročno i oni, njima nije zgodno kad se stalno mijenjaju nekakvi propisi i zakoni, tako da znaju šta mogu očekivati i planirati za svoje dugoročne investicije. Kako je interes za ulaganje u Zagrebačku županiju, ali i Hrvatsku iz godine u godinu sve veći, država ulaže napore kako bi se otklonile prepreke u poslovanju stranih investitora. Kao institucija smo prepoznati upravo među stranim investitorima na pružanju pomoći u uklanjanju tih trgovinskih i administrativnih barijera. Naravno, oni se žale na probleme u nepostojanosti porezne politike, određenih problema kojima se susreću na lokalnoj razini, ali Vlada Republike Hrvatske radi na tome da se te investicijska klima i da se ti svi uvjeti unaprijede i poboljšaju. Preko 40 međunarodnih diplomatskih i trgovinskih predstavnika akreditiranih u Hrvatskoj u sklopu radnog sastanka obišlo je nekoliko perspektivnih tvrtki s područja Zagrebačke županije, među kojima je i Rimac Automobili, proizvođač najbržeg cestovnog električnog automobila. Ako se do 30. lipnja ne isplate poticaji za proizvodnu 2015. godinu, poljoprivrednici će, kako kažu iz Hrvatskog seljačkog saveza Bjelovarsko-bilogorske županije, krenuti u borbu za svoja prava. To najvjerojatnije znači pokretanje prosvjeda u jeku turističke sezone. Stanje u poljoprivredi iz dana u dan sve je lošije. Poljoprivrednici, u većini slučajeva zaduženi do grla, odustaju od proizvodnje i pitaju se ima li smisla okušati se u nekoj drugoj grani poljoprivrede. Situacija je loša, a seljaci su prevareni, poručuju iz Hrvatskog seljačkog saveza Bjelovarsko-bilogorske županije. Želimo reći da smo nezadovoljni zbog toga što kasne potpore. Bila su obećanja da će nam biti isplaćena za proljetnu sjetvu. Kukuruza je već velika, kukuruze su poprskane, ljudi su bili prisiljeni posuđivati novce, dizati kredite, u nadi da će svoj dio dobit, no međutim evo od juče je krenulo. Problem čak nije u tome što su tek sada sjele potpore, nego to što su one smanjene, dodaje Šinko. Šta potvrđuje da će po našim saznanjima ratarstvo biti isplaćeno sa 1700 kuna po hektaru, a junad sa nekakvih 800, 900 do 1000 kuna. Šta još uvijek ne znamo, a ne znam kad ćemo i znat, jer te potpore su krenule od 2.11. prošle godine, isplaćene su u 15, 16, kako ko, 16, 17 nekakvih navrata. Poljoprivrednici ministru Romiću daju još jednu šansu. Pričekat će zakonski rok, a ukoliko se do tada ne ispoštuju njihova prava, kreću u akciju. Poručujemo ministru da ćemo sačekat taj 36. jer to je njegov zakonski rok do kojega on može odugovlačiti, ali poručujemo da iza 36. ćemo, ako ne dobimo sve ono što bi trebali dobiti, odnosno da nam i ova godina bude isplaćena kao što je bila prošla, bit ćemo prisiljeni se sami boriti za svoja prava, odnosno organizirat ćemo se i pokušat se za to izboriti. A to vrlo vjerojatno znači pokretanje prosvjeda u jeku turističke sezone.
Slijedi pregled kratkih vijesti. Nakon dugogodišnjih obećanja, Sisačka gradska četvrt Caprag dobila je višenamjensko sportsko igralište. Radovi su trajali godinu dana, a Sišćani će od sada imati priliku na novom terenu igrati košarku, rukomet i mali nogomet. Igralištem će upravljati športsko-rekreacijski centar, no bit će otvoreno za sve zainteresirane sportaše i rekreativce. Terene je obišla i Sisačka gradonačelnica, kazavši da je izgradnja stajala 1.900.000 kuna. Podsjećam, mi smo naslijedili projekt koji je bio težak 4,5 milijuna kuna, koji smo onda revalorizirali i zapravo doveli u okvire priuštivosti. Mislim da je ovo više nego pristojno i dovoljno i da će, dakle, zaista mnogi Sišćani neće žaliti i da potegnu do Capraga da se bave na svojim omiljenim sportom na ovom igralištu. Kinološko društvo Kutina u nedjelju 5. lipnja ponovno ugošćuje agility, sport u kojem sudjeluju psi sa svojim vodičima. Kutina tako i ove godine nastavlja biti domaćin prvenstva Hrvatske u agilityju. Ovaj put je riječ o četvrtom kolu prvenstva te o petom kolu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. To tradicionalno događanje uvijek okupi veliki broj natjecatelja, ali i zaljubljenika u tu vrstu rekreacije. Pokrovitelji manifestacije su grad Kutina i gradska turistička zajednica. Mjesto događanja je igralište nogometnog kluba Matija Gubec. Manifestacija počinje od 9:30, a završava oko 17 sati. Organizatori pripremaju i prezentaciju ostalih kinoloških sportova, kao što su flyball, frisbee i markiranje. Dodijeljena je još jedna medalja grada Zagreba. Ovoga puta je pripala predsjedniku Svjetske automobilističke federacije za izniman doprinos u radu Svjetske asocijacije vozača za zalaganje po pitanju cestovne sigurnosti te sigurnosti u transportu te promicanje vozačkih prava. Počašćen sam ovom nagradom koju mi je uručio gradonačelnik Zagreba, s kojim sam s vremenom postao jako dobar prijatelj i zaista mi je drago da sam u Zagrebu. Gotovo 3.500 ljudi dnevno pogine na cestama, kao što je ispravno i gradonačelnik istaknuo, i mi ne možemo prihvatiti takve činjenice. To je trud i zalaganje, smjer u kojem svaka zemlja mora krenuti, kojeg mora poticati svaki gradonačelnik, ali i svaki građanin, kako bi se pogibje spriječile. I evo, zahvaljujući našem prijatelju i mom osobnom prijatelju, gospodinu Totu, koji je stvarao najveće pobjednike, a to je Schumacher, bio šef tima preko 10 godina. Čovjek koji je nakon što je prestao uživati u oktanima i adrenalinu brzih trka i Ferrarija, prije Suzukija, odlučio svoj život posvetiti čuvanju ljudskih života kao savjetnik Ban Ki-moona za sigurnost cestovnu. Ja mu na tome zahvaljujem. Nakon 2 mjeseca ponovno se sastalo Vijeće Velike Ludine. Na dnevnom redu sjednice, između ostalog, našao se obračun prošlogodišnjeg proračuna, ali i rebalans ovogodišnjeg proračuna, koji nije donio ni smanjenje, niti povećanje ukupnog proračuna. 2 mjeseca od posljednje sjednice sastalo se ponovno Općinsko vijeće Velike Ludine. Nakon usvajanja podužeg dnevnog reda, načelnik općine Dražen Pavlović izvijestio je vijećnike o svim aktivnostima koje je imao između 2 sjednice. Na vijećničkim klupama našao se i obračun proračuna za prošlu godinu. Izvršenje nam je u principu u okvirima očekivanog, znači nema nekih velikih oscilacija, znači ni u prihodima ni u rashodima, pa sad nadamo se da će tako i ostati. Mi smo prošle godine posegnuli gdje god smo mogli za novcem, jer smo prošle godine imali jedan udar na proračun, a taj udar od prošle godine je upravo ona primjena zakona o poreznoj mini reformi, kako su ju nazvali, gdje smo dobili manje prihode od poreza na dohodak. Financijski smo ostali na nogama, nadam se da ćemo i ove godine naći takva rješenja, pa ćemo isto to kompenzirati, jer financijska vremena su teška. Pred vijećnicima se našlo i izvješće o financijskom poslovanju općine u prva 3 mjeseca ove godine. Ovi tromjesečni izvještaji su namijenjeni u
principu samo u statističke svrhe, znači šalju se u FINA-u na objavu, nisu ništa opsežni. Kada smo kod financija, vijeće je na dnevnom redu imalo i druge izmjene ovogodišnjeg proračuna. One u konačnici nisu donijele ni povećanje niti smanjenje iznosa proračuna. Naime, drugim izmjenama proračun je ostao isti, što je malo manje od 10 milijuna kuna. Prvo, da se u proračunskim prihodima i rashodima nešto preraspodjeljuje, ali da je proračun ostaje financijski na istom nivou. Dakle, negdje smo uzeli da bismo negdje dodali. E sad, zašto smo uopće išli raditi taj rebalans? Razlog su projekti koje će kandidirati u europskim fondovima. Da bi to mogli napraviti, moraju imati sve preduvjete, među kojima je i pripremljena dokumentacija za ono što kandidiraju. Velika Ludina je procijenila kako najviše šansi za prolazak imaju s projektom dogradnje vrtića. Dakle, vrtić bi koštao negdje oko 5-6 milijuna kuna proširenje, i što je bitno? Bitno je da vrtić dobiva puno bodova, da proširenje vrtića, to jest obnova i proširenje, dobiva više bodova nego gradnja novog, i da je tu predviđeno onda novo zapošljavanje koje još daje dodatne bodove. Tako da bi mi u tome imali maksimalni broj bodova, ta najbitnija povećanje od 110 tisuća kuna, to je praktički za sve oko projekta i projekat dječjeg vrtića. U skladu s izmjenama proračuna izmijenjen je i postojeći program izgradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture. Za mjesec dana radovi na drugoj fazi izgradnje fontana kod Nacionalne i sveučilišne knjižnice trebali bi biti gotovi. Radovi, čija se sveukupna vrijednost penje na 43 milijuna kuna bez PDV-a, izvode se prema zadanim rokovima, rečeno je prilikom obilaska terena. 1. srpnja, rekao je Bandić, njegov će san postati java. Zagrebački gradonačelnik obišao je radove na izgradnji fontana u ulici Hrvatske bratske zajednice. Prošlo je 4 mjeseca od otvaranja radova. Svi poslovi, uvjerio se Bandić, odvijaju se prema zadanim rokovima, a za mjesec dana izgradnja triju novih fontana vrijednih 24 milijuna i 600 tisuća kuna bit će gotova. Pokazalo se punim da to što sam s arhitekticom Njirić prije 5-6 godina sanjao da će postati za mjesec i po dana java. 1.7. je trebalo u probni rok opustiti, 90 dana probnog roka, ali curit bi trebale fontane, odnosno ići u zrak negdje 1.7. Usklađivali su se još samo detalji. Arhitektica Njirić i gradonačelnik dogovarali su kako će izgledati klupe koje će krasiti površinu oko fontana. Klupe će u stvari biti u nastavku u ritmu nekakvih vodenih zidova i u principu će izgledati na trgovima kao nekakvo proširenje same fontane. I na sredini trga bit će još isto tako po dva reda klupa. Znači, izgledat će, one će na neki način biti dio te plohe trga. Je li arhitektica zadovoljna realizacijom projekta? Pa ja sam zadovoljna. Naši radovi idu kraju, evo, prefabricirani elementi se ugrađuju, oprema je kompletna ugrađena u strojarnice koja djeluje impresivno. Prve probe rada triju novih fontana trebale bi započeti već kroz 2 tjedna, a probni rad trajeće čak 3 mjeseca. Vi imate u ovom sustavu 50 pumpi i 20 kompresora koje morate uskladiti. Uz automatsku regulaciju i centralno upravljanje iz kontrolne sobe kompletnim sustavom, vi morate tu tehniku na neki način iskontrolirati, istestirati i vidjeti kako ona radi. 1.7. pustit ćemo vodu, znači mlazove, vodene zidove ćemo pustiti u pogon i efekte ćemo nakon toga dorađivati, vidjeti šta sve možemo iz sustava izvući, to ni sami ne znamo. Projekti su jedno, a eksperimentalna nekakva ispitivanja će pokazati što možemo i sa kojim snagama iz tog sustava izvući. Prije samo nekoliko godina bila je ovo tek prazna livada na kojoj bi se povremeno zaigrao i nogomet. Uskoro će je krasiti šareni vodeni zidovi čak 5 fontana. Prva faza izgradnje započela je 2012. te je koštala 18 milijuna i 400 tisuća kuna bez PDV-a. Drugu fazu Zagrepčani će platiti 24,6 milijuna kuna. Zagrebački gradonačelnik često je kritiziran zbog ovog projekta, no kako kaže, to je njegov san. Strpite se do 1.7. vidjet ćete što sam sanjao prije 5 godina, a što ćemo 1.7. vidjeti u obliku jave. U samom centru Kutine ove će nedjelje prvi put biti održano prvenstvo Hrvatske u autoslalomu pod nazivom Kup Moslavina. Na natjecanju će sudjelovati čak 60 vozača iz cijele zemlje, a podršku u trci dali su i Sisačko-moslavačka županija i grad Kutina.
U centru Kutine prvi će put biti održano autoslalom natjecanje Kup Moslavina. Utrka koju organizira Sportski autoklub Moslavina započet će u nedjelju 5. lipnja točno u podne ispred osnovne škole Vladimira Vidrića. Imamo dakle 60 vozača, staza je dugačka 1250 metara i dakle u tri vožnje vidjet ćemo ko će od tih svih vozača biti najbolji. Podršku utrci dali su Sisačko-moslavačka županija i grad Kutina. Ono što mi je posebno zadovoljstvo spomenuti da gospodin Vladimir Skočić, s kojim se evo znam već dugih niz godina, što je upravo izabrao Kutinu i Sisačko-moslavačku županiju kako bi ovaj sport doveo kod nas i pokazao da taj sport ima velike perspektive u Sisačko-moslavačkoj županiji. Grad Kutina je prepoznao značaj, jer ne znam da li znate, tradicijski smo isto tako na neki način povezani sa relijom. Naši stari, kako bi rekli, u Moslavini su imali veze sa tim relijima i prije, i ovo je jedna ideja koja se temelji na toj tradiciji. Samom utrkom, napomenuli su organizatori, želi se poslati poruka mladima da postoji vrijeme i mjesto za dokazivanje u brzini i spretnosti za upravljačem automobila. Poruka utrke stoga je brzina da, ali u zato predviđenim i strogo kontroliranim uvjetima. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama jer slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak večeri.